Naša Marina Barukčić je u Varaždinu. Marina, kako građani reagiraju na ove mjere i poštuju li se u potpunosti? Mjere se definitivno poštuju, ali i nema puno ljudi u Varaždinu. Gradonačelnik Čehok, recimo, misli da su mnogi otišli u gradove u susjedne županije koji su vrlo blizu i da su svoje subotnje kave tamo ispili i zapravo prelili veliki epidemiološki problem na susjedne gradove i susjedne županije. Mnogi građani s kojima smo razgovarali ovdje danas kažu da zapravo nije najveći problem uopće okupljanje u kafićima i restoranima jer su se mjera pridržavali, nego s obzirom da ovo vinogradarski kraj okupljaju se nakon berbi u vinskim podrumima, a još veći problem, kao što je rekao i gradonačelnik, je zapravo to što ovdje, kako je ovo i područje tekstilne industrije, ima jako puno pogona u kojima radi i više stotina ljudi zajedno i da se zaraze zapravo tamo šire i da se u tom smislu nije ništa poduzelo, da ljudi, s obzirom da imaju vrlo male plaće, ne žele ostati kod kuća na bolovanjima i taje svoje simptome ako su oni blagi. Ovo je inače i područje gdje je najmanja stopa nezaposlenosti u Hrvatskoj, gusto je naseljeno i ljudi rade na takvim mjestima gdje se zaraza lakše širi. Inače, svi su svjesni problema i smatraju da definitivno neke mjere treba poduzeti. Varaždinska županija je prošlog tjedna prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji bila najgora regija po broju novo oboljelih u tjedan dana po broju stanovnika, a druga županija je susjedna Međimurska u koju se evo građani iz ove županije danas, ako žele biti u kafićima, restoranima i družiti se slobodnije, sada odlaze. Dakle, ovdje ljudi zapravo smatraju da rješenje nije na ovakav način, da se mora ili potpuna karantena dogoditi ili masovno testiranje kako bi se lociralo ljude i izoliralo što ranije. Hvala ti lijepo za sada. Marina Barukčić javila je detalje iz Varaždina.